Nastavlja se prava drama u ženskom košarkaškom klubu Kvarner. Nažalost, u klubu se u posljednje vrijeme najmanje priča o odličnim rezultatima, a više prostora daje potezima klubske predsjednice Viktorije Agejenko, koja je odlučila novčano kazniti igračice. Šok i nevjerica i kod trenera Rajkovića. Držali smo se treninga, igračice su se držale svoje igre i mislim da smo i zaslužili da mi danas govorimo o velikim uspjesima ekipe Kvarnera koja je postigla i na Final Fouru Kupa Hrvatske i onaj veličanstveni uspjeh plasmana Final Four regionalne lige. Mislim da je to ono gdje se treba fokusirati, a ovo sad što se dešava, mislim da je ovo velika jedna sramota i za grad i za nas same koji se bavimo ovim sportom. Potrebno je naglasiti da igračice Kvarnera nisu profesionalne sportašice, većina su studentice. Pojedinačni iznosi koje predsjednica Agejenko potraži od igračica kreću se od 18 pa do 83 tisuće kuna. Kada se bavimo, igramo muški nogomet, a ne žensku košarku. No što i kako dalje? Prosto vam dođe da se ostavite sporta i da jednostavno kad imate takvo okruženje da više ne radite u sportu, nego očigledno bi trebali ići se baviti nečim drugim, jer ovakva poniženja i ovako ponašanje mislim da stvarno nismo zaslužili. A šta dalje? Mislim da su, djevojke će tražiti svoju pravnu zaštitu, one će se tu sigurno ekipirati i pokušati svoju pravdu očigledno morati ne na terenu, očigledno na nekim drugim instancama dokazati. Za komentar situacije oko kažnjavanja igračica od strane klubskog vodstva zamolili smo i gradskog pročelnika za sport. Mi, nažalost, kao grad Rijeka pokušali smo sve u suradnji sa Riječkim sportskim savezom napraviti da pomirimo upravu sa strukom. Mislili smo da smo tome uspjeli, međutim, evo, opet stvari se vraćaju nekako na početak. Kao jedinica lokalne samouprave mi se nemamo pravo sukladno zakonskim zakonima, nemamo se pravo miješati u rad udruge. Tako da, ali sigurno nećemo stati samo na tome, da se nećemo miješati. Mi ćemo pokušati doći da i uprava i igrači se ponovo sjednu za stol, da porazgovaraju, da završe ovu sezonu, a potom neka se dogodi u klubu što se mora dogoditi. Pročelnik Načinović nešto je htio posebno naglasiti. Ono što mogu napraviti je da se mogu žaliti arbitražama, da li HKS-a, da li Hrvatskog olimpijskog odbora, ali sigurno ono što slijedi iza toga neće biti dobro za nikoga.